kada crkva se spominje svih vjernih mrtvih. Dušni dan, kako kažemo, u našem narodu, u ovoj svetoj misiji molimo, kako smo već spomenuli, za naše poginule, preminule hrvatske branitelje u vrijeme Domovinskog rata, sve koji su umrli od posljedica Domovinskog rata, molimo također i za sve naše vjerne mrtve. Da po ljudskim prosudbama, sudovima, mogućnostima, čim prije pronađemo njihova tijela i da ih dostojanstveno pokopamo, kako bi se mogli na ovaj dan bar jednom godišnje okupiti i doći njihovim grobovima i iskazati im dužno poštovanje kao kršćanski vjernici i hrvatskim domovima. Yeah, I got it.